Dosta zanimljive vijesti za kripto zajednicu dolaze iz Nigerije i ovo je nešto o čemu treba pričati. Međutim, prije Nigerije idemo malo do Crne Gore. Ja u Crnoj Gori ne poznam nikoga od Crnogoraca, sam čuo samo za Vaju, samo za Spartu i to je to. Međutim, dosta crnogoraca mi šalje poruke da imaju neki problem a, sa youtube -om. ne mogu se učlaniti u kanal tako da ću samo sekundu reći svima vama koji ste iz crne gore, a učlanili ste se već u ovaj kanal. Ako možete dolje u opis ovog videa samo staviti ljudima da znaju gdje oni griješe, što ste to vi napravili, zašto ste se vi učlanili u kanal bez ikakvih problema. A zašto oni ne mogu. Ne znam koji je problem u Crnoj Gori, ne znam koji je problem, da li YouTube ima neki problem, ja tu ne mogu ništa, mi kreatori, nas se ništa ne pita, mi doslovno ne znamo YouTube radi sve, to je Google. Google, YouTube, velika organizacija, oni to rade bez greške i baš me zanima zašto šteka nešto u Crnoj Gori. Tako da, ako ste član kanala iz Crne Gore, napišite dolje ispod kako ste vi uspjeli učlaniti članice bez ikakvih problema da bi i ostali u Crnoj Gori a, to mogli. By the way, vi ostali isto, ako želite, možete se učlaniti u kanal, otključajte sav sadržaj, sva videa, mi sada idemo u Nigeriju. Što to ima u Nigeriji? Bili su prije dva tjedna predsjednički izbori, ja sam nedavno govorio na kanalu kad smo očekivali te izbore da je jedan kandidat primio onih 10 milijuna njihovih tih uh, u Bitcoinu, odnosno 20.000, po tadašnjoj cijeni 20. nešto tisuća e, dolara po Bitcoinu, znači jedan Bitcoin mu je neko donirao a, za kampanju, bio je Bitcoin friendly, taj predsjednički kandidat i tako dalje. Idemo vidjeti tko je pobjedio u, u, Nigeriji, kakve su najave, zašto je to veliko za Bitcoin zajednicu, za kripto zajednicu i tako dalje. Biće kratko, rekao mi jedan a, gledatelj da nema, da mu, da mu je najdraže kad ja kažem, idemo samo minutu, dvije, a onda vi ode na, na šest minuta. Tako da, idemo mi samo minutu, dvije pogledati, Nigerija, ovaj podatak već znate, 213 uh, miliona i 400 tisuća stanovnika živi u Nigeriji. Pazite samo koliki Nigerija ima godišnji rast. Ovo su brutalne brojke. Uh, Nigerija, uh, prošla godina ova, 4,5 miliona novih ljudi u Nigeriji. Znači, ono, rađaju se, rađaju se ko na traci. Međutim, idemo mi pogledati prvo ćemo pogledati koji je to podatak iz Nigerije znači ovaj Peter Obi ovaj ovdje kandidat on je primio donaciju u Bitcoinu i od njega, on je Bitcoin friendly i od njega se očekivalo ako pobjedi na izborima u ovoj velikoj zemlji koja je vidjeli ste sami preko 200 milijuna stanovnika inače u ovoj zemlji je Bitcoin najtraženiji pojam u cijelom svijetu najviše se pretražuje u Nigeriji ljudi su ludi za Bitcoinom tamo i očekivalo se da će Peter Obi doprinijeti cijeloj ovoj priči oko Bitcoina kripto zajednici i tako dalje, međutim on je izgubio, dobio je samo 25%, nije ni to loše, 25% glasova, znači 6 milijuna ljudi je glasalo za njega, međutim ovaj kandidat koji je pobjedio, znači Bola, Bola Tinubu, osvojio 36,61% ovaj glasova i on je novi predsjednik i danas Coin Telegraph prenosi jako zanimljive vijesti koje dolaze iz Nigerije koje su vezane za ovog predsjednika ja sam ubacio sve to u prevoditelj čisto da vam je lakše na brzinu znači ovo morate vidjeti znači Novo izabrani nigerijski predsjednik Bola Tinubu nedavno je objavio manifest koji bi ako se provede omogućio korištenje blockchain tehnologije i kriptovaluta u nacionalnom bankarskom i financijskom sektoru. Manifest, manifest predlaže preispitivanje postojećih profi, propisa nigerijske komisije za razminu vrijednostnih papira SEC, znači to je njihov SEC o digitalnoj imovini kako bi bili pogodniji za poslovanje. Nova uredba pruža okvir za regulaciju digitalne imovine poput kriptovaluta i drugih digitalnih tokena u Nigeriji i tako dalje i tako dalje. Ovo bi mogla biti velika, velika vijest. Ja sam rekao nedavno tu na kanalu. Amerika je 300 nešto milijuna ljudi, ok, jedna od najvećih svjetskih industrija, vele sila i tako dalje. Međutim, mi ovdje ne pričamo o ko je, je bolji u sportu, ko je bolji u nečemu i tako dalje. Mi pričamo o podatku da Bitcoina može biti maksimalno 21 milijon, pričamo o tome da Bitcoin niko ne može zaustaviti i o tome da ako neće jedna ga zemlja prihvatiti, ako ga neće stanovnici jedne zemlje prihvatiti, hoće druge, hoće treće, nama ne treba 5 milijardi ljudi u Bitcoinu, nama treba još 400-500 milijona ljudi unutra i game over, priča završena. Prešli smo igricu, svira i kraj, ko Super Mario kad skoči na onaj dvorac, skine zastavu, oslobodio je svoju kraljicu i završena priča, gasi, gasi televizor, motaj kablove i to je to. Znači, ovo je za Nigeriju velika stvar, ovo je potencijalno za kripto zajednicu velika stvar i ovo je nešto što trebamo pratiti. Napišite vi ispod u komentar što vi mislite o ovoj temi, zanima me vaše mišljenje, a ako stavite like i komentar onda ulazite u izvlačenje jer uvijek ćemo dijeliti ova, ova, ove novčanike, tange wallet, znači ako nemate, ako nemate još vi vaš vlastiti kripto novčanik, evo ga, besplatna poštarina i imate još 10% popusta, novčanik za ispod 40 uh, dolara možete naručiti, cold wallet, znači ne držite ništa na kartici, ne držite ništa na, na aplikaciji, sve na bloku. Brutalna stvar, ja jeftiniju nisam našao, tako da bolje da su kriptovalute kod vas nego na minjašnici. Ako ste iz Crne Gore, molim vas, u komentar objasnite ljudima kako da se učlane. A ako niste iz Crne Gore, a još niste član, učlanite se, otlučajte sadržaj i vidimo se uskoro.